Nakon godinu dana od polaganja kamena temeljca u Kreševu, poduzeće Stanić Beverages, koje je u vlasništvu Stanić grupacije, svečano je otvorilo tvornicu za proizvodnju džusi sokova. U tako kratkom vremenu uspjeli su ispuniti sve europske standarde i proizvodnja voćnih nektara i 100%-tnih sokova je počela. Što se tiče, znači, naše investicije, ona je sastavni dio akvizicije Juicy-a u 2013. godini koji smo napravili sa Agrokorom. Taj dio ide u najboljem mogućem pravcu. Juicy tvornica vrijedna 6,1 milijun eura zapošljava preko 60 djelatnika u proizvodnom pogonu. Tvornica će biti proizvodni centar za brendove Juicy i To. Novi brend sokova koji uz kvalitet ima i cijenu prihvatljivu za svakoga. Sokovi će se proizvoditi za tržište BiH i sva ostala tržišta u široj regiji, dok će se postojeća tvornica u Hrvatskoj fokusirati na potražnju u Hrvatskoj i na tržišta zemalja Europske unije. Tvornica kapaciteta 20 miliona litara godišnje sa opremom koju bih rekao da je state of art, znači na jednom visokom tehnološko-proizvodnom nivou, znači gdje smo uključili renomirane, znači, dobavljače opreme, i za na kupovinu i za puštanje proizvodnih linija u rad. I Stanić grupacije najavljuju i novi džusi proizvod kojeg nema na tržištu Hrvatske. Planiraju i ojačati poziciju na tržištu voćnih sokova i napitaka, a s kvalitetom i ovakvim entuzijazmom uspjeh je zajamčen. Dosta smo koncentrirani na širenje asortimana džusija. Imamo već par proizvoda koji čekaju pravo vrijeme za lansiranje. Tako da ono uskoro, tako za mjesec dva će biti jedan novi proizvod dosta osvježavajući na tržištu, što se baš to baš i nemamo tu i u Hrvatskoj inače. Plan da idemo u proizvodnju, odnosno tvornica je imala plansku proizvodnju TOA, to je naš takozvani B brand koji ćemo moći imati za snižavanje cijene, je u biti nešto što je novo. Nešto što u Hrvatskoj ima jedan ogroman udjel u našem proizvodnom programu, a i na tržištu. Je u biti da idemo oko 25-30% u takozvanom kratkoročnom planu, to bi ja očekivao čak u dvije godine, a u petogodišnjem planu je cilj definitivno 40%, jer u Hrvatskoj imamo sad preko 40% udjela na tržištu. Kvaliteta Juicy brenda će se zadržati, kažu iz grupacije Stanić. Planiraju proširiti prisutnost i prodaju Juicy-a na svim tržištima CEFTA, uključujući Albaniju i Tursku, kojom BiH ima ugovore o slobodnoj trgovini. Na svečanom otvorenju tvornice vlasnik grupacije Stanić zahvalio se svima koji su mu pomogli i istaknuo je da bez njih ovo ne bi bilo moguće. Kum tvornice, jedan od najvećih partnera grupacije Stanić, Ivan Todorić, izrazio je zadovoljstvo zbog današnjeg dana. Drago mi je da sam imao priliku u ime kupaca, u ime tvojih partnera vam čestitati i zaželiti svako dobro u ovom vašem projektu. Znajte da ćete nas imati uz sebe di god mi poslujemo, a koliko sam čuo planove Turska, Dubaji, di god krenuli, znajte da smo uz vas. Na svečanom otvorenju Juicy tvornice bili su i brojni visoki gosti. Mislim da je obitelj Stanić najbolji primjer i ovaj današnji dan šta je budućnost Bosne i Hercegovine. Možemo mi pričati o sporazumu o rastu i zapošljavanju, međutim ovo je najbolji primjer o sporazuma i o rastu i zapošljavanju u Bosni i Hercegovini. Ovo je primjer opstanka u Bosni i Hercegovini. Hvala za 70 radnih mjesta u Kreševu, hvala za 70 mladih obitelji koji će ostati u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da je to budućnost Bosne i Hercegovine. Novom Juicy tvornicom u BiH grupacija Stanić je pokazala da se i u Bosni i Hercegovini može ulagati, zapošljavati i biti uspješan. Proizvodnja Juicy sokova ide punom parom, a vas na tržištu od sada očekuju Juicy sokovi, proizvedeni u BiH.